Anja Trbović, voditeljica ovog projekta, inače profesorica biologije. Projekt je dobiven pod pokroviteljstvom udruga L'Oreal i Zlatni rez, kao jedan vid čisto da se opskrbe škole sa nekim dodatnim novcima. Projekt naš je maslina, drvo koje život znači. Čisto radili smo maslinu iz svih mogućih aspekata koji se tiču, znači, bilo kojeg od naših predmeta, bilo to razredna nastava, povijest, kako se nekada obrađivala, kako danas, geografija, znači kakvo je tlo, klima potrebno, kakva jela možemo, kako možemo koristiti, kako se prerađuje. Znači, svi mogući aspekti masline. U školi možete vidjeti šta smo sve napravili. Znači, trajao je projekt 4 puna mjeseca, od 7. mjeseca. Kakvu terensku nastavu smo, znači, imali, šta su naši mladi znanstvenici iz fizike i matematike proučavali, kemičari izrađivali različite sapune na različite načine. Biolozi su u suradnji sa ugostiteljskom školom iz Opatije izrađivali jela od maslina. Surađivali smo također sa udrugom Drobnica iz Krka. Evo ovdje mogu zahvaliti gospodinu Mareviću koji stvarno se jako potrudio da omogući uopće terenu maslinicima, također uljara Nono, tamo smo gledali, djeca su mogla vidjeti kako se to cijelo ulje prerađa, kako od samih maslina nastaje to ulje. Imamo i zbor koji je opjevao, evo, maslina i tako, vidjet ćete danas malo. Kako se djeci svidjelo raditi na takvom projektu? Pa jako su se zainteresirala, nije kao normalna standardna nastava, svi su se dosta potrudili i profesori i učenici i moram priznati da je to jedan dobar vid nastave, baš dobar. Znači nije, njima je važno da je nešto ipak malo drugačije, a i tako uče kroz nekakvu igru i kroz nekakav rad, ipak puno su i naučili. Ne samo i o maslini, ali i o drugim stvarima. Ćemo palentu sa maslinovom uljem. Koji ste vi razred? Četvrti. Paletu sa maslinove grančice vezane uz nedjelju cvjetnicu. Kada se slavi, znači, Isusov ulazak u Jeruzalem. I onda se ogoli grančica na kojoj se ostave ovako dvije ovdje, dva para. I tako se onda režu. I onda se one pletu, znači jedna oko druge, i onda se dobije ovako jedna velika grana. Ja sam Monika Posavac, učenica ugostiteljske škole, drugi D razred. Mi smo ovdje došli, znači, za projektni dan, znači predstavljamo malo hrane, znači za dane maslina. Donijeli smo kiflice s maslinama, onda smo radili sa sirom od maslina i radili smo isto sa maslinama od badema. Malo smo bademe onako nasjeckali pa malo pomiješali sa maslinama. Pa slažemo rečenice o maslinama, svako napiše jednu riječ i onda slažemo pjesmicu. Da. Koliko će biti tih rečenica? Pa ne znamo. Koju si ti riječ napisao? Do sad ništa. Što ćeš napisati? Nemam pojma. Smišlja. Ja sam Tanja Banjanin, imamo projekt Maslina. Maslina nam znači život iz predmeta geografije. Ovo su uzorci zemlje, ovo je crvenica na kojem uspijeva maslina. Treba 100 godina da raste 1 mm zemlje.
Zemlja je, može biti crveno smeđe boje i ona je nastala od hidroksida i oksida željeza. Ovo je samo humus, znači to je plodna zemlja koja je nastala od uginulih biljaka i životinja, istrunulih, a ovo je ta ista zemlja pomiješana sa pjeskom. Mi smo učenici 8. razreda i prvo smo izmjerili masu menzure i zatim će on uliti 50 ml ulja unutra i onda ćemo ponovno izmjeriti masu i onda ćemo kasnije s tim rezultatima izračunati volumen.